U velikoj akciji uređenja obala rijeke Sane u organizaciji Čuvara Sane učestvovalo je 30 članova volontera. Obale rijeke su košene, sakupljan je otpad u cilju da se predrsko-riječnoj ljepotici prije ljetne sezone vrati stari sjaj i produbi svijest građana o značaju očuvanja ovog neprocjenjivog prirodnog bogatstva. Upravo tako da građanima otvorimo svijest, da pokažemo da se sa u suštini vrlo malo truda može raditi nešto jako dobro, da se razumijemo, nekad se pravile autoputevi, pruge na radnim akcijama, pa ja mislim da i mi možemo jednu gradsku obalu održavati. Tako da, eto, naš cilj je eto, da mi kao omladinska organizacija prije svega probudimo svijest. Ja mogu reći neko koje već par godina dolazi na akcije Čuvara Sane, da je njima želja da što bolje izgleda naša obala i da što više možemo privući kupača u našem gradu. A Čuvari Sane za naredni period najavljuju i nove akcije. Nadamo se košenje biti za mjesec dana, a prije toga očekujemo dakle akciju renoviranja kićnog broda, jednog od najpoznatijih kupališta u gradu. Poslije toga dakle idemo i na Ljubin brod u Tukovima. A ovo mjesto će se dakle uvijek dorađivati sa postavljanjem novih kanta, klupa koje smo dobili od komunalaca, od dobrih ljudi. Iz ovog udruženja pozvali su i drugi Prijedorčane da im se pridruže u akcijama. Kažu, brojniji će učiniti mnogo više, a jedan od prioriteta je i uređenje glavne gradske plaže.